kao i svojim kolegama iz Vijeća ministara, ministrima i zamjenicima i našim suradnicima na zapravo jednoj kvalitetnoj pripremi ove treće sjednice, naše zajedničke sjednice, kad je, evo, koja je održana ovdje u Republici Hrvatskoj u Zagrebu. Želim reći da je ova zajednička sjednica za mene jedan vid bilateralne suradnje, zapravo po svim poljima koje smo mi danas stavili na dnevni red. Ono što je za mene važno, da smo danas prešli 33 točke dnevnog reda i pod temom razno otvorili sva pitanja koja su bila od interesa i za Republiku Hrvatsku i za Bosnu i Hercegovinu. Sjednica je prošla u jednoj pozitivnoj, radnoj atmosferi, u jednom ozračju gdje smo donijeli niz zaključaka, čijom realizacijom će se zasigurno unaprijediti odnosi ove dvije zemlje. Cilj jeste svakako bio da jačamo i da naglasimo naše prijateljske i dobrosusjedske odnose i da o svemu što razgovaramo se međusobno uvažavamo. Ovim pitanjima i ovim dnevnim redom sjednice smo izrazili također našu namjeru i volju u rješavanju svih otvorenih pitanja, također u duhu partnerstva i uzajamnog poštovanja i povjerenja. Odmah na zajedničkoj sjednici i ja ću samo još jednom ponoviti, znači spremnost da se na zajedničkoj sjednici stave i delegiraju ova pitanja je pokazala i za mene je snažan iskorak po ovom pitanju, da smo spremni aktivnije raditi na iznalaženju pitanja, uz poštivanje naravno i pravila struke i tako dalje, jer na ovom pitanju, koliko je i meni poznato, rade stručni, odnosno ekspertni timovi, tako da o svemu onom što smo danas razgovarali jeste da se nastavi suradnja po pitanju i ovih i svih drugih pitanja i da se iznalaze rješenja u duhu dobrih i prijateljskih odnosa koja su imali u svojoj zemlji. Kako bismo proveli taj ugovor u smislu potpore i pružanja specifičnog znanja i iskustva koje Republika Hrvatska ima u procesu evropskih integracija i koje će zasigurno olakšati ispunjavanje svih preduvjeta koje je Evropska komisija stavila pred Bosnu i Hercegovinu, a to su 14 ključnih prioriteta, odnosno ispunjavanje uvjeta 8+1. Također smo dali značajnu potporu u velikom broju infrastrukturnih projekata, odnosno sporazuma. Neke od njih su i sporazum o rekonstrukciji mosta Brčko-Gunja, kao inicijative za zaključivanje novih sporazuma o suradnji na projektu izgradnje novih mostova preko rijeke Save. Također projekte rekonstrukcije postojećih cesta, kao izgradnje novih brzih cesta, spomenut ću neke, Mostar Široki Grude, Jajce Bihać Ladoša, Banja Luka, Livno Split, Posušje Aržano itd.